A na početku želim da pozdravim vas i sve gledalce televizije Rožaja i želim da kažem da je ovo jedan poseban događaj. Riječ je o mjesecu u kojem je rođen pečatni Božji poslanik, posljednji Božji poslanik koji je pečat poslanstvu od prvog poslanika pa do njega samog. Dakle, pečat objavama svim svetim. I on se je rodio upravo u ovom mjesecu, Rebiul Evvelu, mjesec proljeća, tako se zove. Dakle, ponedeljkom je rođen i sada muslimani u svijetu, pa i u našim krajima, evo i ovdje u Crnoj Gori, dakle, sjećaju se važnosti tog njegovog rođenja, jer se njegovim rođenjem rodila sloboda, u punom smislu te riječi. Razumijevanje, otvorenost, širina i poziv univerzalan od gospodara svjetova svakoj duši na zemaljskoj kugli. Dakle, ovo su dani u kojima se mi podsjećamo, dakle, njegove prakse, njegovog odnosa prema svemu i svakome i onaj što god bude više spoznao, dakle, njegov život je sve smisleniji u životu. I on, slijedjenjem te prakse, njegovog života u svemu, postiže ugled na oba svijeta. Zato je ovaj mjesec toliko važan. Naravno, nije ono je lijepo konstantno da se sjećamo tije blagodati koje nam je gospodar poslao, ali eto, ovo je jedan od običaja gdje se svi više, dakle, posebno ovom mjesecu, učeće Mevlud. Mevlud znači inače rođenje. Dakle, čak je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, spominje se u knjigama, znao je da posti dan u kojem je on rođen, a to je ponedjeljak. On se ponedjeljkom rodio. Dakle, posteći zahvaljivo se gospodaru svjetova što mu je dao da se rodi kao takav i što ga je gospodar izabrao da on bude, kako je on sam rekao u svom govoru, ana rahmatul muhdat, lem uba'at la'anan wa rashatata. Ja sam poklonjena milost svjetovima, svima. I nisam poslan da proklinjem niti da tjeram ljude od sebe, nego da spajam, da uvezujem i da milost širim. E, to je to. To je ovaj, dakle, dan i ovaj mjesec u kojem se mi sastajemo, gdje jednostavno budimo, dakle, sve vrijednosti, dakle, u čovjeku i duši, ne bi li on uvidio šta sve ima od blagodati, pa da njima živi i da se priprema za susret, najljepši susret sa gospodarom. Uvaženi Hafize, koliko znamo o poslanicima s obzirom da su nam oni uzori? Posmatrajući stanje kod ljudi, vanjsko i unutrašnje stanje kod ljudi, to je dokaz da veoma malo znamo o poslanicima. Veoma malo. A kad manje znamo o njima, sve manje smisao kod ljudi. Dakle, svako od poslanika je imao tu univerzalnu zadaću da prenosi dobro od gospodara svjetova i da budi, dakle, u ljudima ono najljepše što imaju kako bi se sjetili ugovora kojeg su dali gospodaru svjetova. Dakle, obavezu koju su dali gospodaru svjetova da će biti robovi s kojima je on zadovoljan. Dakle, kontinuirano istraživanje, čitanje života, život i živote poslanika, vidjet ćemo da je to neiscrpno blago koje nas uči svakom detalju koji je vezan za čovjekov život, kako da se postavi u svakoj situaciji. Dakle, zato preporučujem i bratski volio bi da ljudi uzmu živote Božjeg poslanika, da čitaju, imaju knjige prevedene na jeziku kojeg znamo, dakle, o njihovom životu, kako se ophodili prema svemu. U svakoj situaciji. I zašto je gospoda toliko poslanika poslao? Šta znači poslanik? Zašto je poslan? Koji mu je poziv? Zbog čega je tu? Dakle, nepoznavanje Božje objave. Ljudi ne mogu da razumiju javu. Vidljivu i nevidljivu. Jer šta je objava kojom su poslanici dolazili? Dakle, to je, dakle, Božja riječ koja nas podučava da osmislimo život i da razumijevamo javu, vidljivu i nevidljivu. Onaj ko ne razumije javu, vidljivu i nevidljivu, on ne zna objavu, ne poznaje obje jave. Dakle, java ova vidljiva i java stvarna.
Dakle, to je ono kad mi kažemo ko je on u stvari, ko je on stvarno, a ne onako kako se predstavlja. Dakle, zato nas objava uči da razumijevamo i vanjštinu i unutrašnjost, i pojavno i nepojavno, da bismo znali se obhoditi prema tome. Mi ne razumijemo onu nutrinu, dakle čovjekova, smisao čovjekovog slanja na ovom svijetu, zato se gubimo, zato smo odjavljeni od milosti, odjavljeni od milosti i od ljepote i dopuštamo jednostavno da se spuštamo na nižu granu, čak i od životinja koje se opisuju kao nešto što je daleko. Zato ljudi kažu, nemoj biti životinja. Svi, evo, zašto? Znači životinja, životinja ima plemenito, on ima osobinu lijepo, a ne u smislu, kao pojam životinja, u smislu nemoj se spustati na nivo da ne znaš šta radiš u životu. Nego traži smisao, a smisao se otkriva kroz Božju riječ. Kada zaboravimo Božju riječ, onda ozbiljno nemamo šta reći. I nema se šta reći kad zaboravimo Božju riječ. Veoma malo se može reći bez Božje riječi. Božji poslanik Muhammed, alejhi selam, koliko su ljudi upoznati sa njegovim životom? Onako, gledajući stanje, doista. Dakle, nepoznavanje njegovog života i detalje i njegov rad, i njegova djela, i njegov odnos, i njegov opis, i njegov život kompletan, o što kažu još od prije rođenja, i još od stvaranja prvog čovjeka. Dakle, u duhovnom smislu, on je prvi stvoren kao duša. A u tjelesnom smislu, prvi je Adam, Adem. I on dolazi tjelesno kao pečat, pečatni poslanik da pečatira. I svi poslanici su najavljivali da će doći Muhammed, pa i posljednji Isa, ali selam Isus. I on je najavio da će poslije mene doći Muhammed. Dakle, hajmo da istražujemo poveznicu između svih poslanika. Gospodar je uzeo ugovor od svih poslanika da će se obavezati da najavljuju Muhammeda koji će doći. I svi su prihvatili tu obavezu. Rekli su, kalu akrna. I rekoše, prihvatamo tu obavezu. Kaže gospodar, i ja je prihvatam i bit ću jedan od svjedoka da ste prihvatili tu obavezu da ćete najavljivati poslanika koji će se pojaviti. Dakle, nedovoljno poznajemo poslanika. Pogotovo mi koji smo rođeni u islamu, mi nismo dovoljno svjesni ko je poslanik. A oni koji nisu u islamu, u islamskom okruženju rođeni, a istražuju smisao, dobro u životu, oni kada upoznaju ko je Muhammed, ja sam se uvjerio da bolje ga znaju, više ga vole i potvrđuju svojim životom kompletno. Dakle, pravi život kojim je ponosan čovjek na oba svijeta. Dakle, nedovoljno znanje o poslaniku je nedovoljno poznavanje lično nas samih. Zašto se ne poznajemo? Ne poznamo poslanika. Zašto smo udaljeni jedni od drugih? Udaljeni smo od prakse njegove. Zašto smo na distanci jedni od drugih? Zato što smo distancirali se od onoga čime je on došao. A on je došao sa univerzalnom Božjom riječju, koja je milost, radost, mir, ljubav za svako stvorenje. Koju poruku nosi ova manifestacija upravo održana? Budite hodajuća milost koja je podsjećena praksom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i na svakog poslanika koji je poslan od Boga. Dakle, hodajuća milost koja širi samo milost, ljubav, razumijevanje, praštanje, otvornost, jednostavnost, lakoću i dostupnost. To je put poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I to je poruka meni i svima onima koji gledaju dakle, ovu televiziju. Hvala vam na ovom razgovoru. Vama najljepša na ovom pozivu i radujem se, molim gospodara da se vječno radujemo svi.